Dobar dan, ja sam Nataša Srdoć, predsjednica Adriatic instituta za javnu politiku. Prema indeksu ekonomske slobode za 2012. godinu Wall Street Journal i Heritage Foundation, Hrvatska i dalje ostaje represivna u vlasničkim pravima, slobodi od korupcije, državne potrošnje i radnoj slobodi. Hrvatska se nalazi na 83. mjestu od ukupno 179 zemalja, te ostaje na 35. mjestu od 43 zemlje u europskom regionalnom poretku. Ocjena ekonomske slobode u Hrvatskoj od 60,9 boda svrstava nas među umjereno slobodne ekonomije svijeta, ali na samom rubu sa neslobodnim ekonomijama. Ovogodišnji indeks ekonomske slobode posebno naglašava nepostojanje nezavisnog i učinkovitog legalnog okvira u Hrvatskoj i jasno navodi da ovaj značajan nedostatak narušava temelje ekonomske slobode. Indeks za 2012. navodi da unatoč naporima Hrvatske da uvjeri zapadne lidere kako radi na suzbijanju korupcije, korupcija ostaje ozbiljan problem, sprječavajući vladavinu prava i ugrožavajući dugoročni razvojni potencijal. Vlasnička prava se još uvijek smatraju represivnim, a velika većina građana ima iskustva s ovim očitim problemom. Ova pitanja su vrlo uznemirujuća s obzirom na nastojanje Hrvatske u privlačenju stranih ulaganja. Ulagači su vrlo oprezni. Ulaziti u biznis u zemljama u kojima postoji visoki nivo korupcije, slaba vladavina prava u provođenju ugovora i nepostojanje vlasničkih prava. Ovo je glavna prepreka za hrvatske građane i porezne obveznike koji trebaju nova radna mjesta i više razine ekonomskog rasta. Hrvatska mora slijediti politike za ekonomski rast, a u suprotnom će krenuti putem Grčke. Dobitnik Nobelove nagrade za ekonomiju, dr. Milton Friedman, koji je savjetovao Adriatic institut tokom našeg osnutka u 2004. godini, snažno je preporučio važnost postavljanja temelja vladavine prava i zaštite vlasničkih prava kao prvi korak u ostvarivanju ekonomske slobode i višeg životnog standarda građana. Friedmanova važna poruka je točna za Hrvatsku. Ekonomska sloboda je preduvjet političke slobode. Indeks ekonomske slobode za 2012. godinu posebno spominje Hrvatsku neučinkovitu i visoku javnu potrošnju. Fiskalno neodgovorni hrvatski političari nametnuli su hrvatskim poreznim obveznicima ogroman teret otplate kredita uzetih uz visoke kamatne stope, kojima su hrvatsku budućnost stavili pod hipoteku. Visoka stopa nezaposlenosti od 20% i stopa nezaposlenosti među mladim ljudima koji prelazi 40% su ozbiljna pitanja koja su dovela do hrvatskog odljeva mozgova, među najvišim u Europi. Ovi gubici ostavljaju duboki trag na sposobnosti Hrvatske u privlačenju kapitala i novih ulaganja, s obzirom da najbolji i najpametniji napuštaju Hrvatsku. Povećanje poreza SDP-ove koalicijske vlasti dodatno će spriječiti rast i otjerati domaće i strane ulagače u zemlje koje imaju niže flat tax porezne sustave u regiji. Hrvatska je izgubila 20 godina u neprovođenju potrebnih reformi. Čitava generacija koja se nadala pravednoj, prosperitetnoj i suverenoj zemlji izgubila je svoje težnje i ambicije zbog hrvatskih propalih politika. Hrvatska si ne može priuštiti izgubiti dodatnih 20 godina, dok njezini susjedi u regiji rade na stvarnim reformama, uključujući snižavanje poreznih stopa i privlačenje kapitala i novih radnih mjesta. Pozivam vas da podržite nastojanja Adriatic instituta za javnu politiku u stvaranju pravedne i napredne zemlje, ekonomski slobodnih hrvatskih građana. Posjetite nas na našoj web stranici adriaticinstitute.org i na Facebook stranici Adriatic instituta. Hvala vam.